Dobrodošli na Jezikomat, kanal na kojem rješavate svoje jezične dvojbe. Jedna od najčešćih pogrešaka, gramatičkih pogrešaka, jest pogrešna upotreba kondicionala prvog u hrvatskom jeziku. Što je kondicional i kako pravilno glasi? Kondicional je zapravo pogodbeni način i pravilno se tvori od aorista glagola biti, dakle bih, bi, bismo, biste, bi i glagolskog pridjeva radnog. Jedna pravilna upotreba kondicionala prvog glasi bih došao, ja bih došao, ti bi došao, on bi došao, mi bismo došli, vi biste došli i oni bi došli. Dakle, u jednini i u množini javlja se oblik bi, bih, bismo i biste. Naravno, ono u čemu se griješi jest upotreba onih glagolskih lica u kojima se ne javlja oblik bi. Pa se često griješi i umjesto ja bih došao može se čuti ili vidjeti napisano ja bi došao, umjesto mi bismo došli, mi bi došli i umjesto vi biste došli, vi bi došli. Netko će sigurno pomisliti da se ništa ne događa ako se i pogriješi, odnosno ako se umjesto ja bih, mi bismo i vi biste upotrebi oblik bi. Međutim, ipak može doći do velikih problema u razumijevanju. Sjećam se jedne rečenice koju sam vidio napisanu, rečenice koja je bila zapravo reklama jedne štedionice u Zagrebu, a glasila je štedite da bi trošili. Postavlja se pitanje tko će trošiti, jer po ovome bi ispada da ćete štedjeti vi, a da će trošiti oni, odnosno netko drugi, što zasigurno nije bila ideja. Također se sjećam jednog slučaja gdje je došlo do pogrešne upotrebe kondicionala. Jedna osoba pisala je drugoj i u poslovnom pismu je napisala trebala bi to napraviti. Nakon 1-2 tjedna osoba kojoj je pismo bilo upućeno se javila pošiljatelju pisma i napisala je još nisam uspjela ono napraviti, ali radim na tome. Na što je prva osoba koja je slala poslovno pismo napisala a ne, nisam ja mislila da ti to pišeš, nego da bih ja to trebala napisati i tada je naravno sve bilo jasno jer je napisala pravilno bih trebala napisati. Osoba koja je pismo bilo upućeno dobro je zapravo razumjela rečenicu. Rečenica je glasila trebala bi to napraviti i ta osoba koja je primila pismo razumjela je da bi taj posao trebala ona napraviti i počela se tim poslom baviti. Međutim, osoba koja je slala pismo pogrešno je napisala i htjela je samo obavijestiti drugu osobu da treba ona sama napraviti jedan posao. Međutim, nepravilno je napisala. Trebala je napisati trebala bih to napraviti. To jest bio razlog zašto je osoba kojoj je pismo bilo upućeno nepravilno razumjela poruku, odnosno shvatila da je posao koji treba odraditi njezin zadatak. Hvala vam na slušanju.